Na pulskim Valselinama u ponedjeljak počinje ljetni kamp Džir koji se organizira s ciljem primjerenog korištenja slobodnog vremena djece za vrijeme ljetnih školskih praznika kao i za pomoć zaposlenim roditeljima. Osnovna programska orijentacija kampa je okruženje koje mališane potiče na kretanje te stvaranje prijateljske komunikacije i atmosfere. Upisujemo djecu od 6. godine do 14. godine, znači program je osmišljen tako da imamo dovoljno sadržaja i za onu stariju djecu. Naši su sadržaji u moru, plivanje, plivat ćemo i na Mornaru i u ovoj predivnoj uvali. Kao što ste posnimili, imamo bezbroj rekvizita koje ćemo koristiti i u moru, to su i kajaci, i supovi, i velike plutače koju djeca obožavaju, puno lopti za igre na suhom. Stolni tenis i šašave igre bez granica također su dio aktivnosti kampa na kojem će se održavati i brojne radionice. Naši gosti, profesor povijesti koji će ih učiti o pulskim utvrdama, posjetit će i ovu najbližu utvrdu, Fort Bourguignon. Lucija će ih učiti o znanosti moru, ona je znanstvenik, to joj je struka. Ljetni kamp Džir zapošljava stručne osobe s iskustvom u radu dječjih klubova, koji su osim iskustva i stručno osposobljeni za vođenje aktivnosti koje su im povjerene. Priredit ćemo im u stvari skup radionica da u stvari lakše shvate kako morski svijet funkcionira kao jedna cjelina. Počet ćemo sa nekim jednostavnim organizmima pa ćemo se nadovezati na neke malo složenije i u stvari u globalu na kraju ćemo im to prezentirati kao jednu pričicu. Sportske radionice voditi će profesori Andreja Turković i Oliver Mandić. Ono u čemu će biti moj najveći fokus je na školi plivanja. Dakle, budući da u ovom kampu sad trenutno neće biti školi za neplivača i neće biti neplivača, koncentrirat ćemo se više na poboljšavanje ovih osnovnih tehnika, dakle prvenstveno crawl i prsno, a naravno ubacivat ćemo i leđom dalje kako, normalno ovisno o tome kako procijenim kako djeca budu plivala. Jel? Uz školu plivanja bit će neke druge, na primjer plesne radionice, streličarstvo. U suradnji s udrugom za igrana koza djeca će imati priliku zaigrati posebne i zanimljive društvene igre, a pored toga u suradnji s turističkom zajednicom grada Pule i društvom turističkih vodiča realizirati će se radionica Pula Moj grad. U okviru radionice Kvartovski džir djeci će se predstaviti pulski kvartovi. Ljetni kamp Džir trajati će do 21. kolovoza, djeca se smjenjuju na 12 dana, a u kampu će tijekom dana moći boraviti od 7.45 do 16.15.